Pod jelkom hrvatskih građana vlada Zorana Milanovića ostavlja kreditni rejting na nivou smeća, nove poreze i veću nezaposlenost. Zato ocene na prvi vladin rođendan i ne mogu biti bolje. Ja nijedno poboljšanje nisam vidjela, niti jednu novu investiciju. Samo vidim da se smanjuju radna mjesta bez nekakvog plana gdje bi se novac na taj način ušteđen plasirao. Rade na tome, u svakom slučaju. Vjerujem da se trude sa onim snagama koje imaju, raspoloživim ljudskim kapacitetima, stručnim kadrom. Pa ne može to se promijeniti kako mislite u 5 minuta. On radi na tome, jel? Ne može ona sad pokušava da je neke smjerove, jel? Što mislite da to može ovako? Ne može. Istraživanja javnog mnijenja dodatno pojačavaju utisak da stvari nisu ni malo ružičaste. Čak 60% građana Hrvatske ima iznevjerena očekivanja od nove vlade. Da je vlada na nivou očekivanja, ali ni malo više, misli 30% građana Hrvatske, dok je oduševljeno svega 3%. Prosječna ocjena Milanovićevog kabineta je jedva dovoljnih 2,4. Vladu Zorana Milanovića dočekali su isti problemi kao i sve vlade u regionu, a to je kako napuniti državnu kasu. Zato su prošle godine građani Hrvatske bili iznenađeni višim PDV-om na 25%. Ove godine PDV se uvodi za hleb, mlijeko i knjige, ali se skida za restoranske usluge. Ipak, ovdje se najviše priča o poskupljenju cigareta zbog usklađivanja sa evropskim pravilima. Na kraju godine po paklici će poskupiti 7 dinara, a sredinom naredne još 20 dinara po paklici. Stručnjaci kažu da stvari nisu ni crne, a ni bele. U pojedinim oblastima ima značajnog napretka, dok je u drugima vlada propustila da ispuni očekivanja građana. Vlada sada na zatvorene sjednice objavljuje dnevni red zatvorenih sjednica. Primjerice, ono što je prije bio slučaj što su HDZ-ove vlade radile, da su na milijune, stotine milijuna kuna dodjeljivale iz proračunskih rezervi na zatvorenim sjednicama, to se više ne radi. Dakle, uvode se određeni standardi u pitanju transparentnosti. Koliko god bila dobra ili loša, Milanovićeva vlada ostaće upamćena kao ona koja je definitivno uvela Hrvatsku u Evropsku uniju. 2013. godina posljednja je koju Zagreb dočekuje van Evropske unije.